Dobar dio investicija koje su se od 2002. godine tretirale kao kapitalne investicije u gradu Daruvaru sada su se pokazale kao kapitalni promašaj, a najbolji primjer za to je termalni vodeni park. Istaknuli su to na konferenciji za novinare HSLS-ovci Bjelovarsko-bilogorske županije. Iako tijekom 3 ljetna mjeseca termalni vodeni park posluje donekle s dobiti, svi ostali mjeseci bilježe gubitke. Riječ je o investiciji od preko 40 milijuna kuna, koja je rađena brzopleto, nepromišljeno i nepripremljeno, te je sada uteg gradskom proračunu, tvrde u HSLS-u. Naime, godišnje grad za vraćanje kredita mora izdvojiti 2,2 milijuna kuna, a nedavno s hrvan problemima u poslovanju direktor vodenog parka Miran Husak dao je ostavku. Da netko od trenutno 5 direktora u gradskim poduzećima preuzme vođenje termalnog vodenog parka. Ako ništa drugo, barem će se uštediti na bruto plaći od 100-150 tisuća kuna, a ove godine je taj termalni vodeni park registrirao minus od 380 tisuća kuna. No prema HSLS-ovcima nije samo termalni vodeni park daruvarski kapitalni promašaj, već i uređenje gradskoga trga koje je koštalo 14 milijuna kuna, kao i izgradnja fontane koja ga krasi, vrijedne čak 2 milijuna kuna. HSLS-ovci su se osvrnuli i na po njima pogrešku bivše vlasti na čelu s HSS-ovim gradonačelnikom Zvonkom Cegledijem, koja je odlučila da grad Daruvar ne uđe u područje od posebne državne skrbi, iako je nakon Domovinskog rata grad bio potpuno gospodarski devastiran. Posljedica današnje situacije u gradu Daruvaru je apsolutno neulazak u posebnu državnu skrb. A kako smo mi onda bili obaviješteni i šta su htjeli postići, to je da ne bi mogli provesti neke kapitalne investicije koje će grad Daruvar dignuti iz pepela i jednostavno unaprijediti nas u svakom pogledu. A sada se vidi kako smo daleko od toga, kažu u HSLS-u, kojeg ne bi čudilo da zbog kobnih pogrešaka bivše vlasti sada grad Daruvar bude primoran proglasiti financijski bankrot.